Od 24. do 27. ovog mjeseca u Domu sportova nakon 5 godina gledat ćemo jedno iznimno kvalitetno stolno-tenisko nadmetanje. Međunarodno otvoreno prvenstvo Hrvatske nalazi se od ove godine u kalendaru Svjetske stolno-teniske federacije, a bodovat će se za svjetsku rang listu. Prijavljeno je već sada 126 igračica i igrača iz 25 zemalja. Promotorica turnira Sandra Pavlović ovako opisuje snagu nadolazećeg stolno-teniskog nadmetanja u Zagrebu. Ja bih prije svega stvarno rekla da sam ponosna na Hrvatski stolno-teniski savez, da organiziramo jedan od najvećih trenutno evropskih turnira. Biće jedna evropska elita. Vidimo tu tri Mađarice koje trenutno predvode evropsku stolnotenisku scenu. Znači, Georgina Pota, Tot Lovaš, broj 4 naša Tamara Boroš. Turnir je znači prejak ženski. Muški turnir također. Broj 1 je naš Andrej Gačina, znači prvak Evrope prije par mjeseci. Veliki broj zvijezda stolnog tenisa dovešće u grad veliki broj posjetitelja, tako da se i prihodovni turistički aspekt našeg grada ne smije zanemariti. Napunit će se svi hoteli, restorani, kafići itd. U grad će ući negdje oko 500 stranaca. Evo vidite iz koje su to države, to je Kuvajt, Kuba, Izrael, Čile itd. Još jedino očekujem da će neko od naših u finale. Sreća je da u isto vrijeme Kinezi imaju isti takav sličan turnir, tako da nećemo ko uvijek gledati ono zadnjih 8-8 Kineza, nego sad se i našim igračima otvorilo da neko može doći do finala. A koliko je popularni pingač popularan u svjetskim okvirima? Na to je podsjetio Herman Vukušić. Svjetsko prvenstvo 2007. godine je iz Zagreba direktan prenos gledalo u Kini prema zvaničnim podacima 456 milijuna gledalaca. Uz ostale gledalce iz čitavog svijeta. To je dovoljna ilustracija šta znači stolni tenis u svijetu. Veliku podršku organizaciji uz brojne male sponzore dao je i grad Zagreb. 830 tisuća kuna je vrijednost ovog nadmetanja. Ne preveliki iznos za velike sportske stvari koje će se dogoditi u ta 4 dana u našem gradu. Čelni ljudi metropole to su prepoznali kao veliku promociju grada. Zahvaljujući entuzijazmu gospode iz Hrvatskog stolnoteniskog saveza, razumijevanju prema njima u međunarodnim strukturama, ali ja bih rekao i njihovoj jednoj realnosti i spremnosti da organiziraju ovako važno natjecanje sa ipak minimalnim sredstvima koje smo uspjeli osigurati. Naravno, tu je i velika želja našeg gradonačelnika koja je uvijek ista da što je moguće kvalitetnija i bolja športska natjecanja dobijemo u gradu Zagrebu.